najsretniji dan u mom političkom životu. Sretniji od dana kada sam izabran za predsjednika ove velike stranke. Sretniji od dana kada smo pobijedili na parlamentarnim izborima. Sretniji od dana kada sam položio prisegu za premijera Hrvatske, ove male zemlje, ali velikog i žilavog naroda. Ovo je nešto što do sada nisam doživio. Reći ću vam što ste vi. Vi ste SDP, srce dobrih promjena. To smo već čuli. Vi ste SDP, stranka domoljuba i patriota. Ima li ovdje domoljuba? Da vas čujem! Hrvatska! Hrvatska! Hrvatska!